Što se mene tiče možda? Evo, prije svega svima lijep pozdrav, hvala što ste došli ispred koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Kutine. Sve vas lijepo pozdravljam. Pozdravljam prijatelja i gosta profesora Josipa Jurčevića. Nebolo pozdravlja Dragutina Pasarića, on je tu isto domaćin, on je moderator, ali svejedno molim vas pljesak i za... Dva dana da Pa evo, hvala vam lijepo što ste došli i što ćete danas čuti, znači, o ovoj knjizi koja je aktualna i o kojoj mogu reći da je na sudu u Njemačkoj, znači koristi se u Njemačkoj na sudu protiv onog bandita, znači Berkovića, i protiv svih ostalih koji danas se da će tamo završiti, pošto jer naše vrlo ažarno hrvatsko pravosuđe ne može ništa praviti, pa eto moraju Njemci suditi našim zločincima. Ali o tom će naravno više naš prijatelj i profesor Josip Jurčević. Ja bih sad zamolio gospodina Dragutina Pasarića da preuzme i dalje vodi. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo. Evo ja ću za početak uskati se, ja srdečno pozdraviti. Naravno, drago mi je da sam moderator ovog susreta, ove tribine, vrlo korisne, aktualne, politički, a naročito eto kao povjesničar, zadovoljan sam da mogu i pozdraviti kolegu i jednu neku ruku zamijeniti one koji su kreatori s te tehničke strane ove knjige, a to je svakako prije svega kolegica urednica, doktorica Ozana Ramljak, zatim tu su recenzenti profesor dr. Zvonimir Šeparović i profesor dr. Ivan Čizmić, meni dobro poznati, a i vama. I mislim da su ocijenili knjigu ne samo vrlo pozitivnom, nego i korisnom. A najavljivati biografiju profesora Jurčevića mislim da nije potrebno, jer njegova djela posljednje vrijeme osobito govore o aktualnosti koju trebamo na neki način proučavati, ali rekao bih ne s povijesne distance, nego aktualno i životno. Upravo tako i ova knjiga nosi naziv Slučaj Perković, spašavanje zločinačke budućnosti. Ja sam ovako u prvi mah razmišljao da li bi ovoga bio dobar naslov i Slučaj Perković, ostavština zločinačke prošlosti. Jer ako se nešto ostavlja iz prošlosti za budućnost, onda treba vidjeti kako to oni koji sudjeluju u ostavljinskoj raspravi prihvaćaju. Pa ne znam koliko će se naš uvaženi, jer meni nije lako, znate. Jučer sam čuo da je naš gospodin Markuš nominiran za ministra hrvatskih branitelja, a ovdje i kandidat bio za predsjednika Republike. I sad moja malenkoć, ako dvije osobe reprovarila, nije jedna. Ovo nek bude pitanje. Da li ovo je moj naslov bi odgovarao isto? Stvar naslova, ja sam razmišljao puno naslova, pa sam se odlučio za ovaj. Objasnit ću i zašto, evo. Evo, upravo i izopstvo. Da, dugo ne. Da ne budujemo, a? Evo, poštovane dame i poštovane gospodo, ja vas također najljepše pozdravljam i najprije zahvaljujem udrugama iz Hrvatskog domovinskog rata koje su organizirale predstavljanje ove knjige, a naravno najviše dragom prijatelju Damiru koji se tu najviše zauzeo, a isto tako ja zahvaljujem profesoru Pasariću s kojim sam već i ranije surađivao na nekim projektima, evo što je ovdje za našim stolom i ovo sve skupa moderira. Ja ću u svom izlaganju nastojati biti ne predugačak, jer pretpostavljam da vezano za ovu temu, a i za ovo što ću ja reći, da ćete vi imati pitanja konkretnih, pa ćemo onda moći o nekim stvarima koje vas u toj temi zanimaju raspravljati. Prvo, valja reći zašto sam napisao ovu knjigu, odnosno odluka da je napišem nastala je vrlo brzo nakon sredine lipnja prošle godine, kada su u medijima zapravo najzastupljenija tema bila upravo ovaj problem, dakle, Lex Perković,
i onda katastrofa koju je imala Hrvatska sa onim svečanim ulaskom u Europsku uniju koji se pretvorio u najsramotniji događaj u povijesti Europske unije. I od tada do danas, kad bismo mjerili o raznim temama, sigurno je u medijima najviše rečeno i izgovoreno upravo o ovoj temi. Međutim, odmah na početku, meni koji istražujem tu najnoviju hrvatsku povijest, bio sam vještak na tri suđenja za ratne zločine, uključujući šestoricu u Haagu, znači vidio sam mnoge ili gotovo sve dostupne tajne dokumente i arhive sa svih strana, uključujući i sa hrvatske strane. Bilo je odmah jasno da mediji pišu jako puno, da je to veoma, veoma kontrolirano i da ta velika pisanija nije u svrhu toga da bi čitatelji, oni koji prate medije, odnosno hrvatska javnost, a i drugi, mogli nešto saznati zapravo što se krije iza toga skandala i zapravo kako je to moguće da najmoćnije državne institucije, kako se čini barem po zakonima, to znači Sabor koji je najveća, najmoćnija institucija, zatim Vlada, ulaze u skandal neviđenih razmjera koji je mogao završiti, a i bit će i ima već i sada, materijalnih, golemih, političkih i drugih šteta po Hrvatsku. To je tim čudnije kad pratimo proteklih 10 godina kada je trajao taj takozvani pregovarački proces sa Europom, mogli smo pratiti da sve vlasti u tom procesu, bez obzira na stranke i koalicije koje su, da su vodile kratko rečeno veleizdajničku politiku gdje su rasprodali ili veleizdali mnoge hrvatske identitetske, ali i one gospodarske interese. Bilo bi teško ovdje večeras nabrojati, neću ih nabrojati, ali dovoljno se sjetiti onoga ZERP-a, kad je Hrvatska odustala od zaštićenog ekonomsko-ribolovnog pojasa, koji inače taj svoj ZERP imaju sve države Europske unije koje su njene članice i koje imaju more. Znači štite svoj teritorij, jer more je također teritorij sa svim svojim resursima, mi smo i to recimo veleizdali. I cijeli niz drugih stvari koje se sad otvaraju malo i kroz neke sudske procese, ali to je tek mali, mali vrh dio dijela te ledene gospodarske sante i katastrofe. S druge strane, ono što nas kao branitelje najviše, a ja sam dragovoljac također iz 1991. godine, dakle, a dragovoljac poslije 1991. ne može ni biti, jel? Ali to valja ponoviti u ovoj zbrci koja se krivotvori sve živo, pa čak i sami branitelji se više teško snalaze u tim prijevarama. Dakle, ono što nas najviše pogađa je ta perverzija koja se dogodila, dakle da su heroji hrvatske obrane proglašeni od dakle, čelnih državnih institucija, pravosudnih institucija, medija, udžbenika, ratnim zločincima, dakle kriminalcima i cijeli domovinski rat je udruženi zločinački pothvat po njihovom mišljenju, a s druge strane ratni zločinci, dokazani, ne mislim tu simbolički, pretvaraju se u ugledne građane koji sudjeluju u pljački hrvatskih naših zajedničkih nekretnina. To se može najbolje ilustrirati, to ja nisam uvrstio u knjigu, ali sam pisao o tome neke druge tekstove, recimo na primjeru Vukovara, gdje je prvi zapovjednik obrane Vukovara i heroj domovinskog rata iz 1991. godine Tomislav Merčep, a danas je zapravo proglašen i gotovo proglašen ratnim zločincem i njemu se sudi za ratni zločin, jel, ali mediji i svi drugi već su ga etablirali kao ratnog zločinca, a s druge strane, realni ratni zločinac iz 1991. i kasnijih godina na području Vukovara, Vojislav Stanimirović je i saborski zastupnik i ugledni građan sa golim nekretninama koje je opljačkao u Hrvatskoj, a dio je već pretočio preko i u Srbiju. Takvih primjera, nažalost, ima veoma puno. I druga perverzija ova na toj globalnoj razini koja se ne primjećuje u Hrvatskoj je to da ova teza, udruženi zločinački pothvat, što se inkriminiralo i Markaču i Gotovini, ali još uvijek se inkriminira i drugim koji su suđeni u Haagu Hrvatima i još uvijek se inkriminira i veće prvostupanjska presuda šestorici, čekamo pravomoćnu presudu iz BiH. Dakle, prva točka optužnice je da su pripadnici udruženog zločinačkog pothvata kojemu su na čelu čelne državne institucije Republike Hrvatske, dakle institucija predsjednika i zatim Vlada, Ministarstvo obrane, službe, vojska itd. itd. Ta teza dakle nije nastala u Haagu niti u Srbiji, ona je dakle nastala unutar hrvatskih državnih institucija u vrlo ranoj fazi 1994. godine. Jeli, to ima vrlo svoju jasnu kronologiju o kojoj se naravno u Hrvatskoj gotovo ništa javno, jer nema prigode progovoriti. Pa to može biti neka druga tema. Ali hoću reći dakle već iz ovih stvari koje nam se događaju, dakle to je nešto što ne postoji nigdje u svjetskoj, ne u Hrvatskoj, nego u svjetskoj povijesti, da u tako kratkom razdoblju se
može počiniti tolika količina veleizdaja i tolika količina izokrenutosti u smislu toga što se to događalo prije 15-20 godina, kad još uvijek većina živih stanovnika u Hrvatskoj se sjeća, jer što se vrlo jasno događalo. Za to da bi to tako bilo danas u Hrvatskoj, dakle da smo na rubu siromaštva, pripadamo po potencijalima u jednu, prema procjenama svih stručnjaka, dakle i stranih i domaćih, potencijalno među najbogatije zemlje u svijetu, dakle na rubu smo siromaštva, socijalnog kaosa itd. U tom smislu sam odlučio napisati ovu knjigu da se preko slučaja Perković zapravo pokazuje da slučaj Perković je potpuno nevažan u smislu same osobe Perkovića, nego on je važan zato što se zapravo radi o slučaju Hrvatska. Preko slučaja Perkovice, vrlo jasno, jel, kad se radi i o ovoj nekoj, recimo, ajde, malo složenijoj razini identitet, jel, izokrenutost, ova perverzija sa time što je Hrvatski domovinski rat, što su hrvatski branitelji, ali kad se radi o pljački Hrvatske, gdje, dakle, potpuno sve nesumnjivo i trag novca evidentno postoji od Hrvatske do svih poreznih krajeva i tamo gdje se nalazi taj hrvatski novac, dakle, to se sve može vrlo lako utvrditi to preko interneta, jer su sva trgovačka društva i poreznih rajeva, tamo onih Sešela, Kajmanskih otoka, Paname, Velike Britanije, SAD-a, Švicarske, Italije i tako dalje, dostupni na internetu i to su javni podaci koji su dostupni svima koji to žele istraživati. Dakle, i preko toga se sve može dešifrirati i zapravo preko slučaja Perković može se otkriti zašto se ovo sve događa u Hrvatskoj ovih 24, gotovo četvrt stoljeća, bolje reći, jel? Možda kad postoji samostalna hrvatska država, dakle zašto se to događa, kako se događa i ko su akteri. U tom smislu, dakle, knjiga je, iako liči na thriller kad je čitate, ali to je hrvatska zbilja i teško je naći neki thriller koji gledamo, jel, po televizijama, gdje se muče, jel, ovaj vješti scenaristi da napišu neki dramatični scenarij sa zapletom, dakle to se sve u realnosti puno, puno dramatičnije gore događa Hrvatskoj. Knjiga je najjednostavnija od mojih knjiga jer ima puno, puno imena i prezimena i ima puno financijskih pokazatelja, jel, ali i određenih i političkih ubojstava nakon 90. koja su ukazuju što se nama događa. Dakle, osnovno pitanje na koje sam htio odgovoriti je zašto se to nama događa, jel? Jer sve što se događa bilo gdje u svijetu ili u osobnim životima ili u nekoj zajednici kao što je Hrvatska, ne događa se slučajno, to znate iz osobnih života, života lokalne zajednice, da sve što se dogodilo, jel, u zadnjih 20, 30 ili 50 godina, koliko se ko može sjećati, ili ako istražuje, ili samo ako prati što se događa, dakle, nema tu puno slučajnosti, nego kad uđete, malo se počnete sjećati zašto ovo, zašto ono, zašto ovako, vrlo, dakle, nema tu da je sad nešto palo s neba, pa eto, ovaj, slučajno se događa. U tom smislu, dakle, ja sam vrlo malo na početku knjige posvetio slučaju Đureković, samo da pokažem ko je sve bio upleten, jel, ovaj, i taj slučaj Đureković je zanimljiv zbog toga što on pokazuje zapravo na koji način se pljačkalo Hrvatsku tada 80-ih godina. I tada se pojavljuju razna imena koja sudjeluju u organiziranoj pljački hrvatskih nacionalnih bogatstava tada u vrijeme komunizma. I vidi se da većinu tih pljačkaših golemih, jel, pothvata, nazovimo ih tako, da su to činila izravno djeca najistaknutijih komunističkih političara. Tako da je, recimo, kad se radi o slučaju INA, u kojem je bio upetljan i kao jedan od direktora i Đureković, dakle, čelnici te pljačke u INA bili su Mišo Broz, sin Josipa Broza i pogotovo, zapravo, svime rukovodio Vanja Špiljak, sin najmoćnijeg čovjeka u Hrvatskoj nakon 83. godine, Mike Špiljka. Dakle, neću o slučaju Đureković, međutim ono što nas najviše zanima, ili možda da još nešto pojasnim u knjizi, dakle, knjiga je nastala na temelju, dakle, cijelog niza, kako mi to kažemo, tajnih ili nedostupnih podataka, uključujući da sam dosta koristio kad se radi o UDBA-i, pogotovo zadnjih 10 godina u Jugoslaviji od 80. do 90. onda sam koristio gotovo isključivo podatke koje je sastavio Josip Perković, koji je od 86. bio čelni čovjek UDBA-e u Hrvatskoj, a prije toga, 70. je stupio UDBA-u Osijek, onda je preselio u Zagreb i vodio je taj drugi odjel za takozvanu neprijateljsku ili fašističku emigraciju, kako su oni najčešće zvali, a zapravo vodili su brigu i likvidirali sve drugo, radili hrvatskim iseljenicima. Dakle, koristio sam podatke Josipa Perkovića i šefa analitike UDBA-e Jana Gabriša.
I jedan i drugi su taj svoj posao radili, dakle i prije 90. jednako ga tako nastavili nakon 90. bez ikakvih promjena. U tome smislu vidit ćete isto tako zanimljivo poglavlje na koji način je UDBA djelovala kao organizacija u Hrvatskoj. Unutra je popis iz tih njihovih, pogledajte podataka, 130 njihovih najvažnijih zaposlenika koji su upredali sa UDBOM u Hrvatskoj i bili čelne osobe u raznim odjelima od Vukovara do Dubrovnika. Zatim na koji način su i koje skupine, ima puno imena, koga su pratili, kakve su akcije, operacije poduzimali, na koji način su ozvučivali i nazirali katoličku crkvu, uključujući biskupsku konferenciju i slično, da se vidi koji je bio njihov golemi potencijal u smislu njihovih ovlasti, to je bila dakle služba državne sigurnosti jugoslavenske države na području Hrvatske, ona je praktično imala sve ovlasti, dakle neograničen budžet za bilo koje vrste operacija i akcija od najsuvremenije tehničke opreme do toga ako je trebalo izvesti, vidjet ćete na slučaju Đureković, koliko su utrošili energije, novaca, umijeća i znanja koje ga ne treba podcjenjivati, da bi bio likvidiran Đureković. Recimo, između ostalog, tiskali su 5000 primjeraka jednog dvotjednika Nova Hrvatska, koji se inače izdavao u Londonu, a distribucijski centri bili su, kud se to raspršivalo, dakle u Njemačkoj, i to legalno raspršivalo preko njihovog tiska, nazovimo to tako, dakle njihovih trafika, prodajnih mjesta, dakle iz Londona, oni su tiskali 5000 lažnih primjeraka koje su uspjeli isto tako raznim operacijama, ključni potkupljivanje, distribuirati po toj mreži, a unutra je bio lažni intervju sa Đurekovićem, onda ga se kompromitira u hrvatskom iseljeništvu i tako dalje. Tiskali su 20000 dopisnica, koje isto odnosno razglednica koje kompromitiraju isto tako Đurekovića, poslali su i na 20000 adresa iseljenih Hrvata da bi pripremili likvidaciju Đurekovića. Dakle, iz tog se može vidjeti kolika je bila moć, financijska i druga. Ono što je nama najzanimljivije i što sam posebno obradio je da se vidi koja je bila njihova moć u smislu da su mogli spriječiti i oduzimanje oružja teritorijalne obrane Hrvatske i da su kao organizacija mogli ili spriječiti ili bitno neutralizirati srbijansku oružanu agresiju 90. godine. Dakle, oni su imali resurse, imali su mrežu, imali su pričuvne pozicije itd. Vidit ćete, dakle, bili su istrenirani i oružani, imali su i teže oružje, pješačko itd. Novce, pregled situacije, suradnike, dakle, gotovo ništa se nije moglo dogoditi, a da oni to nisu znali i vidit ćete da su puno toga nadzirali, pratili, međutim, ništa nisu napravili, a čitali ste intervjue da je Perković zaslužan itd. Sve te priče, kad vidite ovo, dakle, i kad gledate što se dogodilo u Hrvatskoj, jasno je, dakle, da nisu malim prstom mrdnuli, nego da su igrali neku drugu igru, a vidit ćete kako. U toj drugoj igri ključ je bio u tome, naime, sjećate se, bar većina ovdje, da je tamo u siječnju 90. godine raspao se Savez komunista Jugoslavije, iza toga je slijedio raspad svih institucija te komunističke tvorevine, uključujući Jugoslaviju, i isto tako u Hrvatskoj se to dogodilo. Tako da ni jedna institucija iz komunizma nije kao cjelina preselila i nastavila svoj posao u Hrvatskoj. Druga stvar je koliko pojedinaca, skupina je prešlo naravno u nove stranke itd., na nove pozicije itd., ali kao cjelina nitko jedno tijelo nije prešlo iz komunizma u demokratsku Hrvatsku. Osim 750 djelatnika službe državne sigurnosti, dakle UDBA. Jedina institucija koja je iz komunizma nastavila svoj posao kao da se ništa nije dogodilo, to je bila upravo UDBA u Hrvatskoj. Sa svih 750 djelatnika, uključujući da se nijednome nije, uključujući Perkovića, promijenilo mjesto, dakle, da ih je neko ispremiješao, dakle, oni su nastavili kao da se ništa nije dogodilo. Na prvi pogled je to čudno da ništa ne znate o tome, kad se samo zna da je UDBA, dakle, bila služba državne sigurnosti, ili, kako sam naveo jednog kratko pogleda, malj u rukama partije, sa svim ovim ovlastima, uključujući da su mogli raditi ilegalne radnje, ubojstva i sve ostalo. Dakle, ta služba je i prema mišljenju partije koja je bila njezin zapovjednik i koja je bila nadređena, ali vidit ćete prema mišljenju službe, dakle, njihov glavni neprijatelj bila je Hrvatska država i demokracija i sve što je Hrvatsko. E sad je veoma čudno da jedna služba koja 45 godina svim legalnim i ilegalnim sredstvima žestoko ratuje protiv svega Hrvatskoga, može biti služba državne sigurnosti, dakle, upravo tog svog neprijatelja najljučeg, dakle, samostalne Hrvatske države, i demokracije kao
kao režima. Tu leže zapravo odgovori svih naših nesreća, jer zapravo UDBA je moderirala ili upravljala ili oblikovala sa svim glavnim procesima koji su se događali u Hrvatskoj od 90. godine. Ja sam negdje u uvodu naglasio, jer kad se pročita knjiga, jer kad se vide ta imena, raspored, ko, koga, zašto i tako dalje, da sve naše slike i naša znanja o tome ko je koju ulogu igrao u Hrvatskoj, ko je bio moćan u Hrvatskoj nakon 90. godine, dakle, padaju u vodu, uključujući je slika koju još uvijek mnogi imaju u Hrvatskoj, da je Franjo Tuđman bio najmoćniji čovjek u Hrvatskoj, što je potpuno netočno. Ja sam naveo detaljnije samo jedan primjer, jel, da 92. godine svi znamo, jel, da je u listopadu, krajem listopada, 92. dakle krajem listopada, kada je Hrvatska već bila međunarodno priznata, primljena u UN itd. Franjo Tuđman je imao odluku smijeniti Josipa Perkovića sa mjesta čelnog čovjeka za sigurnost, dakle pomoćnika ministra, odnosno osnivača SIS-a, sigurnosno-informativne službe. Tu svoju odluku Franjo Tuđman je objavio čak u središnjem dnevniku HTV-a, dakle to je, gotovo svi Hrvati su to mogli vidjeti, pogotovo u to ratno vrijeme, dnevnici su bili veoma, veoma gledani. Međutim, što se dogodilo, dakle Perković je ostao i dalje najmoćnija osoba. Dakle, vidjet ćete u kojim okolnostima je Tuđman donio tu odluku i na koji način su neke osobe, uključujući i Šuška i predsjednikova sina Miroslava Tuđmana, štitili Perkovića do smrti Tuđmana, a nakon toga Perković je, nakon što je otišao on osobno u mirovinu zbog toga što je napunio sve kriterije za odlazak u mirovinu, instalirao na najmoćnije mjesto obavještajno u Hrvatskoj svog sina, dakle produženu biološku i obavještajnu udbašku ruku, Sašu Aleksandra Perkovića, koji je dan danas na najmoćnijem mjestu u sigurnosnom sustavu Republike Hrvatske. Dakle, savjetnik za nacionalnu sigurnost, već u trećem mandatu dvaju nazovi predsjednika u Hrvatskoj. I nijedan od ta dva, ni Mesični, ni Josipović, ne pada im na pamet da bi ga smijenili, upravo zbog toga što su oni svi, dakle, i gotovo svi u Saboru, u Vladi, i predsjednik ucijenjeni, i zapravo pravi gospodari su upravo UDBA, s čime ucijenjuju ih uglavnom sa gospodarskim kriminalom, neću ulaziti u druge stvari koje se mogu kompromitirati, ali zato imate u njih neka kraća poglavlja, poslovi obitelji Zorana Milanovića, poslovi obitelji Vesne Pusić, problemi Josipovića sa Perkovićima, dakle i sa jednim i sa drugim, pa ćete vidjeti zapravo da u pozadini sveg događanja stoji UDBA, da je glavni instrument, inače je to služba glavni instrument, ucijena, pogotovo kad se radi o kriminalnim, gospodarskim, novčarskim i drugim djelatnostima. Ono što se zaboravlja u Hrvatskoj, a to je da su likvidacije, političke likvidacije koje UDBA vršila prije 90. one su se po istom obrascu, modelu nastavile nakon 90. godine, donekle istraženi i donekle javno poznati, ali zaboravljeni primjeri su ubojstvo Mira Barišića, pa ćete vidjeti kako je zanimljiva i ta sudbina povezana sa Nobilom, jer je posebno poglavlje o Nobilu, od njegove tužiteljske preko odvjetničke do ove kriminalne djelatnosti. Vidjet ćete on zadnjih 10 godina puno manje odvjetnika, puno više pljačkaš koji sa raznim pljačkašima naslijeđenim iz Jugoslavije pljačka cijeli niz nekretnina diljem Zagreba, Hrvatske itd. Pa je primjerice i Nada Dimić u njegovom vlasništvu, tvornica koja propada i ima iznimno vrijedno zemljište, robna kuća u Čakovcu itd. Dakle, tragovi novca su iznimno zanimljivi, ali politička ubojstva, dakle, od Mira Barišića preko Ludviga Pavlovića, Ante Paradžika, Blaža Kraljevića, barem donekle se nešto saznavalo u vrijeme kad su se događala ta ubojstva. Pogotovo se dosta saznalo na procesu za ubojstvo Ante Paradžika, gdje su oni koji su zapravo pucali, oni jesu krivi i odgovorni, ali su zapravo najmanji krivi, kako vidjet ćete na koji način je prikriveni naručitelji, ali ono što je neobično je da su oni bili pravomoćno osuđeni, međutim odmah su bili pomilovani i iako su dakle bili pravomoćno osuđeni, bili su odmah vraćeni u policijski posao, što nikada nigdje pa ni u vrijeme komunizma se nije moglo dogoditi, ako je neko policajac bio osuđen pravomoćno, više nije mogao biti službenik policije. No, isto tako, mnoge smrti istaknutih hrvatskih branitelja, koji su na bilo koji način poremetili ili su mogli poremetiti neke događaje,
Pogibali smo zalutalih metaka tamo gdje nije bilo nigdje neprijatelja blizu u okruženju, ili su pogibali pogotovo neki koji su ušli u vojnu službu pa su pokušali i zapravo iskazali volju svjedočiti protiv kriminala koji se događa u Ministarstvu obrane, a iza kojega su stale službe, pogotovo Josip Perković, oni su pogibali u pravom trenutku, jel, po navodnim znacima pravom, trenutku, jel, na čudan način u prometnim nezgodama itd. itd. Dakle, politička ubojstva su se također događala, ona su još uvijek otvorena u smislu istraživanja, ali ono što je najupečatljivije, jel, u knjizi jest poglavlje Trag novca, jel, gdje se vidi, jel, da osobe, kad se gleda sudbina Vanje Špiljka, jel, dakle osobe koja je bila čelnik pljačke u vrijeme komunizma od 80. pa do 90. godina, ubojstvom Đurekovića ta istraga je prikrivena zaboravom i neprocesuiranjem Jugoslavije, tako da se ona nastavila do 90. A kad dolaze 90. godine, pljačka u INA-i se nastavlja i ova ekipa od prije 90. na čelu sa Vanjom Špiljkom uz neke novo pridošle pokriće, vidjet ćete koji premijera, ministara itd. i drugi koji su priključili, dakle nastavlja u još većim razmjerima pljačkati hrvatsku nacionalnu imovinu, pogotovo INA-u, jer koja od kada je osnovana 64. godine, ona je postala strateško, dakle, najvažnije poduzeće u Jugoslaviji, a onda time i u Hrvatskoj. Između ostalog, ona je snabdjevala Jugoslavensku narodnu armiju sa gorivima i svim ostalim petrokemijskim i drugačijim proizvodima. Nakon 90. godine, dakle, vidit ćete na sudbini Vanje Špiljka da je on danas među najbogatijim ljudima u državama nastalim raspadom Jugoslavije preko INA-e i drugih poduzeća u Hrvatskoj. U pljačku se već uključio i treći naraštaj Špiljkovih, a to je kćer Vanje Špiljka koja se zove Vanjka, koja je udata za jednog švicarskog odvjetnika, pa sada investiraju u hrvatski turizam. Recimo, zadnji primjer koji ste tu i tamo mogli vidjeti, ja sam prije jedno 10 dana bio u Novom Vinodolskom s ovom knjigom, jer tamo je glavni investitor i spašava turizam upravo Vanja Špiljak, ja sa svojim investicijama, ali to je samo mali dio od onoga što on dalje reinvestira u Hrvatsku. Vidjet ćete posebno poglavlje o tome kako je ubijena hrvatska Pliva i što to sve znači za Hrvatsku. Dakle, nije ubijena samo Pliva kao jedan iznimno bogati sa silnim potencijalom i tako dalje. Jedna iznimno bogata firma golemih razmjera, goleme vrijednosti na koji je način poslušena. Vidjet ćete, i s time su sudjelovali dijelovi vlasti i neke poznate, ali i neke nepoznate osobe. Pa je onda, recimo, isto tako bio zanimljiv primjer nekog Ivana Mijatovića koji je sa 23 godine, kad je imao 23 godine tamo u prvoj polovici 90-ih, došao na jedno mjesto vrlo moćno u Fondu za privatizaciju i bio između ostalog zaduženi za Plivu. Na koncu je završio u Sjedinjenim Američkim Državama, oženio se tamo, dobio državljanstvo, ima nekoliko dvoraca, bavi se turizmom itd. I do zadnjeg centa, kad uđete ove financijske knjige SAD-a, dakle, do zadnjeg centa plaća porez Sjedinjenim Američkim Državama, a u Hrvatskoj je na onom stupu srama vrlo visoko, čini mi se 12-13 milijuna je dužan poreza Hrvatskoj, kojega nikada neće vratiti. Ono što je možda atraktivno hrvatskoj javnosti, ali zanimljivo u smislu toga da vidite što se događa, to je ovo suđenje Sanaderovo prvo, vezano za MOL, INA-u i tako dalje, za ovih nekakvih bijednih 10 milijuna eura toga mita, pa u medijima je se dosta pratilo to suđenje Sanaderu i veoma često ste mogli i slikom i izjavama vidjeti glavnog svjedoka oko tih 10 milijuna, koji su još danas aktivni, to je bio Robert Ježić, ako se sjećate, dakle, to je ona osoba koja je na suđenju, još dok je bio u Hrvatskoj, rekao da će vratiti tih 10 milijuna, onda je lijepo otišao u jedno od svojih poreznih oaza u Lugano u Švicarskoj, jer zadnje vijesti su zadnjih pola godine da je on bolestan, da neće doći u Hrvatsku, onda naravno neće ni vratiti te milijune Hrvatskoj. On je bio vrlo puno eksponiran u tom procesu, isto tako medijski su ga došla objavljivali, jer sa svih tih 5-10 milijuna koliko je kod njega završilo, čiji su itd. Međutim, zanimljivo je, to je jedno vrhunsko kriminalno umijeće u smislu pravosuđa i medija, da jednu osobu tog profila nisu pitali tko je on, čime se bavi, a vidite njegovog životopisa da je on u pljačku Hrvatske preko INA-e uključio se tamo već davne 1974. godine i bio je u ovoj momčadi koju sam spomenuo koja je pljačkala INA-u,
A nakon 90. godine, jel, to je pogotovo će biti vama zanimljivo u Kutini, jel, dakle on je jedan od glavnih aktera, odnosno to je jedna cijela mreža pljačkaška sa nizom firmi, podružnica vani itd. Pa su prema procjeni SOA-e, jel, dakle hrvatske, ovo, naravno nejavnim jel, ili tajnim ovaj, procjenama SOA-e, on je od dakle, te firme jel, koje su pokrivale i zapravo okupirale uz pomoć cijelog niza hrvatskih premijera u Hrvatskoj, bolje reći ministara, pokrivale cijelu petrokemijsku i drugu kemijsku industriju, uključujući Kutinu, jel, onda preko Zagreba, jel, Rijeka, Zadar, Split i tako dalje. Samo u razdoblju od 90. do 2000. Jel, tamo gdje je Ježić bio glavni akter, izvučeno je iz Hrvatske 10 milijardi dolara. Dakle, to je, jedna milijarda je 1000 milijuna, jel? Dakle, Sanaderu se pripisuje opravdano, jel, tih 10 milijuna, jel, i sad o tome je bila i veliki proces i puno medijskih napisa, ali niko nije, jel, pitao Ježića, jel, što je to bilo prije 90. a pogotovo nakon 90. i gdje je tih 10 milijardi, jel, koje su, gdje je Kutina, jel, dovedena i na ovu razinu i sve ostalo u Hrvatskoj. Tako da iz tog slučaja se može vidjeti što se događa u Hrvatskoj. Da sad ja bih širio priču, dakle knjiga govori o svemu tome, jel, ima poglavlja koje se posebno bave Nobilom kao važnim akterom da se vidi zapravo što se to događa u Hrvatskoj, jer cijelu ovu strategiju medijsku Petkovićevu vodi, jel, upravo Nobilo, koji je s njim veoma blizak još iz vremena kada je Jugoslavija, kada je Petković bio u službi, a Nobilo je bio u državnom tužiteljstvu, kada su radili na izručenju Andrija Jakukovića, u kojem je Nobilo bio glavni tužitelj. Tada je postojala ta posebna, vidjet ćete, obavještajna operacija, jel, vrlo složena, u kojoj je bila uključena cijela država, to znači diplomacija, tužiteljstvo, policija, tajne službe itd. Odatle ta njihova bliskost i slično, i tako da Nobilo, jel, i pravne, ali druge povjerljive poslove vodi i Perkoviću, Mustaču i ostalima. Dakle, knjiga dakle, se ne bavi, odnosno ona se bavi i Perkovićem, Nobilom i tako dalje, i Sanaderom i Robertom Ježićem i drugima, ali ne u svrhu, jel, sada pratimo njih, nego da vidimo dakle, tu mrežu, jel, kriminalnu pljačkašku koju smo naslijedili iz razdoblja prije 90. U kojoj su se uključili neki novi ljudi na pozicijama iznimne političke i druge moći, jel, koji su doveli Hrvatsku upravo u ovo gospodarsko ili socijalno katastrofalno stanje, a s druge strane, jel, pogotovo kad se radi o nama braniteljima, ali i hrvatskoj budućnosti, dakle, gdje su krivotvorili cjelokupne događaje od 90. na ovamo. Tako da sve neistine, jel, na koje se branitelji ljute, jel, i pripisuju i Hagu, Srbiji itd. Su neopravdane, jel, jer sve to na račun branitelja negativno u puno žešće obliku je izrečeno u hrvatskom pravosuđu, u hrvatskoj politici i hrvatskim medijima. Dakle, teze o udruženom zločinačkom pothvatu je rođena u Hrvatskoj 1994. i onda su se naravno na nju nalijepili i Haag, i Srbija i svi ostali kojima to ide u prilog. I isto tako, jel, sve ovo drugo, primjerice, jel, kad čitate presude u Haagu, one koje su optužile Hrvate, ili onu prvostupanjsku protiv Gotovine Markača, ili ovu prvostupanjsku protiv šestorice, one zvuče vrlo blago u odnosu na nekoliko stotina presuda protiv hrvatskih branitelja koje su donesene u Hrvatskoj, od pravosuđa u Hrvatskoj, gdje veoma često, jel, u prvoj točki optužnice stoji, jel, da je hrvatska vojska napala Republiku Srpsku, Krajinu itd. itd. Međutim, naravno, o tome se ne može javno govoriti puno u masovnim medijima, jel, tako da zapravo naša usredotočenost ili naš fokus ne bi trebao biti